moj prvi dolazak u ovom kontekstu, dakle nakon moje objave kandidature za predsjedničke izbore, smatrao sam logičnim da počnemo ovdje sa jednom jakom tiskovnom konferencijom u Mostaru, ali za vašu informaciju, mi smo sutra, ako Bog da, budemo živi i zdravi, mi smo sutra na području Prijedora, na svetoj misi zadušnici za ubijenog župnika Grgića, gdje biskup Komarica predvodi svetu misu u čast i u sjećanje na toga hrvatskog mučenika. Dakle, na takav ćemo način i obići i Republiku Srpsku u tom dijelu, ali u samoj izbornoj promidžbi, kad ona počne u prosincu mjesecu, naš je plan posjetiti središnju Bosnu, u svakom slučaju obići gradove središnje Bosne sa većinskim hrvatskim življem i naravno napraviti središnju prezentaciju programa u Sarajevu, jer smatram da sve ono što govorim ovdje u Mostaru mora se na još možda jedan drugačiji možda način, ali sličnog karaktera i sadržaja, morate čuti i u Sarajevu. Prema tome, za razliku od gospodina recimo Milanovića, koji kaže da neće ići uopće u BH, jer smatra da to nije ni pristojno i ne znam koje se izrete koristio, ja smatram da svaki hrvatski kandidat za predsjednika, hrvatskog predsjednika, svaka politička stranka, svaka hrvatska institucija, akademska zajednica, ne da treba, nego ima obavezu očitovati se o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, iznijeti svoje stavove, svoje probleme, a što misle, kako bi se trebalo riješiti, a ne pilatovski prati ruke i reći da je to problem druge države. Prema tome, položaj, budućnost hrvatskog naroda promatram uvijek od kad se politikom bavim kao jedinstveni problem, kao jedinstvenu politiku, jer između Hrvata Hrvatske, Hrvata Bosne i Hercegovine, Hrvata diljem svijeta nema razlike u poimanju toga što znači hrvatski narod, odnosno hrvatska nacija. O njima nešto drugo, ali ono što je ovdje danas bitno, dakle, važno je iznijeti koji je stav moje predsjedničke kampanje, moje predsjedničke politike o tome kako se može i kako bi se trebalo urediti pitanje, hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Za mene je suverenitet moga naroda glavna odrednica moje politike, cijeli moj život. Kad govorimo o suverenitetu hrvatskog naroda, onda mislim naravno na puni suverenitet hrvatskog naroda u Republici Hrvatskoj, ali taj se suverenitet ne ograničava samo na Republiku Hrvatsku, nego i na puni suverenitet hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Mislim da je vrijeme izaći iz jedne semantičke pogreške u kojoj se stalno govori o nekom konstitutivnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, jer smatram da je to potpuno promašen redoslijed rješavanja problema, jer kada govorimo o konstitutivnosti i ravnopravnosti hrvatskog naroda u BH ili druga dva naroda u Bosni i Hercegovini, onda se on ne može govoriti bez prethodnog pitanja, a to je suverenost hrvatskog naroda u BH. Suverenost se zna šta podrazumijeva. Suverenost podrazumijeva teritorij, narod i vlast. Mi u ovom trenutku imamo kao sve, a u biti nemamo toga praktički ništa. Dakle, suverenitet u Bosni i Hercegovini moga hrvatskog naroda se može ostvariti samo formiranjem Hrvatske republike u Bosni i Hercegovini. Nijedan problem koji smo mi opterećeni hrvatski narod u Bosni i Hercegovini neće moći biti riješen ukoliko ne riješimo taj temeljni problem suverenosti. To se mora jasno dati do znanja i to mora biti hrvatska politika. Dakle, ne samo hrvatska politika u BH koja još nije do kraja definirana, ona mora biti prije svega definirana u službenoj hrvatskoj politici. Ja vam jamčim da će to prije ili poslije morati biti tako i ako tako ne bude, onda će biti ugroženi hrvatski narod u Republici Hrvatskoj. Prema tome, kao predsjednik Hrvatske države inzistirao bi na otvaranju političkih procesa u kojima bi moralo doći do Daytona 2 ili do neke nove međunarodne konferencije u kojoj bi se morale ispraviti one pogreške i one nepravde koje su učinjene mome hrvatskom narodu. U ovom trenutku, kada se to spominje, moram dati jasno do znanja da u ovom trenutku samo u gradu Mostaru je ove godine upisano 900 pravašića
prvašića manje nego što je bilo prošle godine. Dakle, 900 djece manje smo upisali u osnovnim školama, a da ne govorim o tome da je na sveučilištu u Mostaru upisano puno manje studenata, posebno na tehničkim fakultetima. Da ne govorim i dalje o svim onim problema koji postoje ovdje, više nego jasno da suverenost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini ne može se ostvariti bez svoje Republike Hrvatske. Tada je moguće da se kod formiranja dakle, postojeće Republike Srpske ili eventualno formiranja Bošnjačke Republike Muslimanske, te može govoriti o nekom međunacionalnom sporazumu i pokušati napraviti neki zajednički okvir funkcioniranja i djelovanja. Ukoliko to ne bude službena politika Hrvatska, dakle govorim o politici predsjednika, vanjske politike Hrvatske, koja se mora preliti ovdje na hrvatsku politiku u BiH, onda praktički prijeti daljnji egzodus iseljavanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Taj princip se može ostvariti, dakle mora se jasno otvoriti prema ostalim, kako se to voli kazati ovdje, partnerima, savjetnicima u Bosni i Hercegovini, i cijela Bosna i Hercegovina mora imati novo miješanje karata. Dakle, ne mislim kada Karen treba ostvarivati hrvatski novi entitet, odnosno Hrvatsku republiku, da to misli samo na prostoru federacije, nego mislim da cijela Bosna i Hercegovina mora ponovno u nekoj novoj konferenciji sa nekim novim Daytonom popraviti stvari i staviti ih na poziciju koju hrvatski narod mora imati. Dakle, nama niko ništa ne treba davati, mi imamo svoje. Dakle, ovdje hrvatski narod bio prije bilo kojeg drugog naroda, ali smo došli u poziciju da smo na izdahu, ukoliko se nejasno definiramo što mi hoćemo, što mi želimo. Bez formiranja Hrvatske republike u Bosni i Hercegovini neće se moći razvijati općenito hrvatski narod u BiH. Ni gospodarski, ni kulturološki, ni na bilo koji drugi način, ni obrazovno, edukativno itd. Jer ako nemate okvir tako ga ćete moći funkcionirati, onda ste u toj ugroženosti, ste praktički prisiljeni, vrlo snažno prisiljeni da se okupljate oko takozvanog najjačeg, u ovom trenutku ne znam, oko HDZ-a i tako dalje, onda praktički nema šanse niti za pluralizam, niti šanse za bilo kakvi demokratski razvoj hrvatskog društva i svega ostalog, i onda praktički to pogodi odgovara samo užim grupacijama koje to može predvode hrvatski narod, u stvari do sada se nisu pokazali sposobni za izrealizirati nešto što bi hrvatskom narodu išlo prema naprijed. Prema tome, ne mogu nam biti krivi uvijek drugi, mi prije svega moramo sami znati što hoćemo. Ja kao kandidat za predsjednika više nego jasno ističem da politika u kojoj se danas nalazi hrvatski narod je vrlo ozbiljna, vrlo, vrlo teška, ja neću govoriti da je katastrofalna, ali ide u tom pravcu da ne bude dobro. Mi smo dakle i pod pritiskom i agresivne islamističke politike koja je definirala, ne znam, kao hrvatskog predstavnika Komšića i tako dalje, ali ja mislim da nije glavni problem hrvatskog društva danas u Bosni i Hercegovini problem karaktera, ne znam, Komšića ili izborni su zakon. On je bitan u nekom radu i prijelaznom da se malo uravnoteže ti duboko narušeni odnosi unutar federacije, ali to nije glavni problem hrvatskog naroda u BiH. Hrvatski narod bez formiranja svoje zasebne federalne jedinice nema nikakve šanse za napredak i za ne opstanak, nego nema nas ne interesira samo opstanak. Nas dakle interesira da mi u ovoj državi, ako se ona može sačuvati, očuvati ili imati neki svoj konsenzus opstanka, mi moramo imati mogućnost svoga napredovanja u svakom aspektu djelovanja. Dakle, to imamo mi problema i u Hrvatskoj i tako dalje, ali to nije u ovom trenutku toliko dramatično kao što je dramatično ovdje. S druge strane, mi imamo pritisak nekoliko tisuća migranata koji na Republiku Hrvatsku, koji kod Bihaća su praktički mama za usmjeravanje hrvatskih državnih resursa da štitimo Republiku Hrvatsku i Europsku uniju. A šta je sa Hrvatima i Bosne i Hercegovine? Dakle, Hrvati Bosne i Hercegovine će biti u migrantskoj krizi prvi na najžešće mogućem udaru. Zbog toga što postoji i prešutni dogovor između Beograda pa i Sarajeva i Dodiga, prema kome u Republici Srpskoj nema migranata, oni samo mogu proći do Bihaća, ali pravi udar i napad će biti kada krene opća seoba migranata koji su u pravilu islamske vjeroispovijesti,
kada krenu prema, prema zapadu, će krenuti preko Bosne i Hercegovine i tada će najranjiviji biti dijelovi upravo hrvatskih krajeva unutar same federacije, što je dramatično upozorava da Hrvatska mora podhitno poduzimati korake kako bi pomogli Hrvatima Bosne i Hercegovine u svakom pogledu. U svakom pogledu, dakle, Hrvatska od 1.1. presjedava Europskom unijom i ako nešto treba napraviti Hrvatska, odnosno predsjednik vlade koji će tu imati glavnu valjda ulogu, to je da ako će imati takav ugled i rejting kakvim se kite u Hrvatskoj da ga imaju u odnosu u Europskoj uniji, učiniti sve da se migracije zaustave na istočnim granicama Bosne i Hercegovine i na granicama prema Crnoj Gori, jer će migrantska kriza tek brutalno zavladat ovim prostorima, a tu ćemo mi biti Hrvati Bosne i Hercegovine na najranjivijem i na najtežem položaju. Zbog toga smatram da kroz ovu kampanju predsjedničku moraju svi kandidati za predsjednika države ili kandidatkinje vrlo jasno i definirano se odrediti prema statusu i položaju Hrvata u BiH, prema svim ovim otvorenim pitanjima koje dramatično upozoravaju da dolazi do ugroze ne samo Hrvata BiH, nego do ugroze i hrvatskog naroda u cjelini, jer ako toga ne budemo svjesni, da se nama lako može dogoditi da se vrlo brzo i debelo ugrozi i sama Republika Hrvatska. Zbog toga, bez obzira na, recimo, na neke anketne pokazatelje ili na neke procjene ili na neko definiranje tome koja je moja uloga u kandidaturi za predsjednika države, ja pozivam Hrvate Bosne i Hercegovine da jasno prepoznaju ove moje poruke koje su vrlo ozbiljne, koje su plod moga 30-godišnjeg rada javnog u hrvatskoj politici, gdje sam uvijek govorio što mislim, kako jest i što jest. Nisam se nikad obazirao na ono kakve će krenuti refleksije u smislu osobne neke moje nelagode što ja govorim, ali je vrlo važno kadati ono što velika većina hrvatskog naroda misli i da time pošalje poruku hrvatskoj politici da ne možemo kazati nećemo ići u BiH među Hrvate Bosne i Hercegovine, smatramo to nepristojno. Ja smatram da je nepristojno ne doći među Hrvate Bosne i Hercegovine, jel? A oni glasaju za predsjednika Hrvatske države. Nešto glasaju. Hrvati Bosne i Hercegovine su na prošlim izborima odlučili ko će biti predsjednik, odnosno predsjednica Hrvatske države. Ovaj put pozivam da u što većem broju opet izađemo na izbore i u prvom i drugom krugu i da damo potporu, nije to zbog toga što sam ja Hrvat rođen u Bosni i Hercegovini, dakle nije to moje određenje glavno političko, dakle je jedno od onog što je mene oblikovalo kao političara, ali je moj habitus politički taj da čitav život govorim ovo isto, neovisno tome iz kojeg sam dijela Hrvatske. Prema tome, očekujem da Hrvati Bosne i Hercegovine daju svoj doprinos ovoj kampanji predsjedničkoj, izađu u velikom broju na izbore i da podupru one kandidate koji upozoravaju i koji žele nešto promijeniti kada se radi o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Prema tome, isto tako moram naglasiti da će zalagati kao predsjednik države vrlo jasno upozoravati one sa područja Bosne i Hercegovine, tu govorim o ovom trenutku, i oko Dodiga koji sa najgrubljim uvredama, vrijeđanjima, svako malo vrijeđa Hrvate vezano zbog Jasenovca, dakle izmišlja laže i tako dalje, na dan kada oni obilježavaju ono nešto oko Jasenovca u Hrvatskom, on sa strane granice šalje sa logistikom iz Beograda neviđene uvrede prema Hrvatskoj, da se na to mora vrlo jasno i decidirano ovoga odgovoriti, a kada se radi o predstavnicima bošnjačke politike, onda moram kada da nezamislivo da objektivno prvi čovjek islamske zajednice političke u Bosni i Hercegovini, Bakir Begović, na hrvatskoj televiziji govori da do trećeg entiteta može doći samo ratom. Prema tome, koga on plaši, sa ovom golom stražnicom ježa plaši, šta, o čemu se to radi, šta ti naš ima plašica sa nečim da imamo pravo na svoje normalno, racionalno i nacionalno božje ljudsko pravo da svaki narod može ostvariti po njemu svojih interesa tek u svojoj državi, u svom,
u svom suverenom okruženju, isto kao i tako kada govorimo o Komšiću, mislim tu ne treba ništa gubiti previše riječi, jer Komšić nije predstavnik hrvatskog naroda, dakle on je temeljem nakaradnog izbornog zakona to što ovoga jest, ali ću još jedan put ovoga ponoviti, to je samo odraz jedne islamističke politike prema Hrvatima u BiH koja je agresivna, koja je opasna, koja je teška. Ja upozoravam i pripadnike bošnjačkog muslimanskog naroda, vi znate sam se ja godinama zalagao za savez Hrvata i Bošnjaka, da je to bilo moje određenje, glavno zbog toga sam pored gubio glavu i život 4 godine u Širokom Brijegu kada sam zbog toga bio napadnut, jer sam smatrao i onda i danas da je to nešto što je bilo tada i logično i razumljivo. Međutim, posljednjih 25 godina se pokazalo da sva benevolentnost hrvatske politike ili naše pravaške, da se tako izrazim, je kod tog dijela politike bošnjačke doživljavana kao naša slabost, ne znam, i kao mogućnost da se šire neke svoje interese. Ponovit ću jedan put, i srpska politika, i muslimanska politika, bošnjačka, ona je legitimna. Oni imaju pravo pokušavati napraviti što je bolje za svoje narode, za svoje interese, ali je i hrvatska politika obavezna na to znati adekvatno odgovoriti. Ja znam kako se na to može odgovoriti, držim da ostali god kandidati u Hrvatskoj to ne znaju, kao ja, jer sam ja cijeli svoj život živio tu politiku i bila jedna od mojih glavnih odrednica Spože Hrvata u Bosni i Hercegovini. Zbog toga sam znao u Hrvatskoj gubiti tisuće, neka ne stotne tisuća glasova, zbog toga što sam uvijek prema tome imao svoj i politički i emocionalni stav. I zbog toga i danas kada idem, rekao bih možda u zadnju veliku kampanju svoju sa 61 godinom, mogu dati do znanja da i Hrvati u Hrvatskoj i Hrvati u Bosni i Hercegovini, a posebno Hrvati podrijetlom iz BiH koji žive u Hrvatskoj, da daju snažni doprinos u ovoj kampanji kako bismo sa jakim glasovanjem za mene kao kandidata pokazali da taj problem ne da postoji, nego on uzima strahovitog maha. Ljudi još nisu svjesni što se događa. Ja sam ovom upozoravao prije 15-20 godina i stalno upozoravam. I stalno se pokazuje da sam bio u pravu, pa hrvatski narod je izgubio daljnjih 100 godina 2/3 svoga etničkog i povijesnog prostora. Mi smo na tragu da kroz migrantsku krizu koja će nastupiti ovdje, da budemo dodatno potisnuti sa ovih hrvatskih prostora koji su, mi smo ovdje bili prvi praktički prije svih ostalih postojećih ovoga. Prema tome spremni smo i ja sam spreman kao možebitni hrvatski predsjednik razgovarati sa svim narodima u Bosni i Hercegovini, ali mora se dati do znanja da hrvatski narod je ono što mene obavezuje i obavezuje sve kandidate za hrvatskog predsjednika i da na tom pravcu i na tom tragu mora se voditi hrvatska politika. Jer jedinstven nije bio Domovinski rat, ne može se dopustiti da nije jednačen status Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske i HOS-a, dakle mora imati jednaki status. Dakle, ako tako počnemo se gledati da je među Hrvatske i BiH zid, onda sav naš trud, sva naša žrtva, sav naš rad, sve što smo mi imali, to nas onda praktički urušava i dovodi u pitanje rezultate koje smo prije 26, 7, 8 godina ostvarivali. Evo ja sam za početak toliko smatram da sam bio više nego jasan oko toga što smatram da je hrvatska politika danas prema Bosni i Hercegovini kao nužnost što moramo činiti i raditi, otvarati kao temu. Dakle, službena hrvatska politika govori o tome da se zalaže da BiH uđe u Europsku uniju i tako dalje. Sve to lijepo djeluje, znate, kad govori se oko tih nekih visoko proklamiranih ciljeva. Međutim, u praksi mi imamo prvi preduvjet, a to je ostvarivanje suverenosti hrvatskog naroda u BiH, koji danas to nije. Mi danas nismo suvereni. Nešto je to politikom drugih u BiH, nešto međunarodne zajednice, ali velikim dijelom smo ovoga i sami. Ako ne znamo sami definirati svoju politiku nacionalnu, ne znamo i sami definirati, onda je praktički iznimno teško očekivati da će to htjeti drugi. Zašto bi oni to htjeli? Mi smo situacija, nešto krenemo pa se povučemo, krenemo pa se povučemo. Dakle, ponovit ću se jedan put i zaključiti tim uvodni dio tiskovne konferencije. Nije nama ključni problem hrvatskog naroda u BiH izborni zakon. Nama je problem nepostojanje hrvatske federalne jedinice u Bosni i Hercegovini. To znači Hrvatska republika u Bosni i Hercegovini, koja bi bila onda jamac sigurnosti hrvatskog naroda na području cijele Bosne i Hercegovine, jer ja ne zamišljam da bi svaka ta
jedinica federalna bilo kojeg naroda bila isključivo etnički čista, kao što sad Republika Srpska praktički. Ja sutra idem u Republiku Srpsku gdje je ostalo u Banjalučkoj biskupiji 4000 Hrvata katolika na području Republike Srpske. Dakle, Banjalučka biskupija ima više vjernika, zato što ima na području, ne znam, Livanjskog kraja i tako dalje, ima Hrvata katolika, ali na području Banja Luke ostalo je živiti 4000. I da bi sad, na primjer, biskup Komarica imao misu, zadušnicu za sjećanje na pokojnog ubijenog župnika Grgića, mora dobiti sigurnosne agrimente, papire, da može to praktički održati, da bude u sigurnosnom stanju to kako treba. Prema tome, to nije pozicija moga naroda kako ja nju zamišljam u Bosni i Hercegovini. Prema tome, invertirat ću na sigurnost mog naroda u području cijele Bosne i Hercegovine, a da bismo je mogli insistirati, mi moramo imati svoj entitet, svoju republiku, kako bi onda mogli u ozbiljnim otvorenim razgovorima doći do međunacionalnog sporazuma i sa Srbima i sa Bošnjacima, muslimanima, kako bi ta država mogla egzistirati ako žele ljudi njenu egzistenciju. Ovako ispada u stvari da smo mi najveći zagovornici opstanka Bosne i Hercegovine. Jer jedini trpimo sve što se prema nama ovoga radi, od toga nemamo korist, a svi drugi imaju neke svoje ideje, planove, interese. Neka imaju, ali mi moramo definirati svoje interese. I kad ih definiramo, ja danas sam iznio koji su naši interesi, kada njih ostvarimo, onda je možda i moguć opstanak Bosne Hercegovinska država. Ovako vidimo da to ne funkcionira. Ne može formirati ni vlada, ne znam sada da ne elaboriram stanje koje vi čak znate bolje od mene ovdje. Prema tome, od toga nema ništa. Ali ono što hoću naglasiti, to je da Hrvati BH ne mogu to sami izboriti se. Bez jasne političke potpore Hrvatske države, što je našto je ona obavezna i kao potpisnica Daytona i po Ustavu Hrvatske i ja kao predsjednik Hrvatske može biti, na tom želim inzistirati, otvoriti pitanje Bosne i Hercegovine kao glavno pitanje hrvatske politike vremena.